Znači, svjetsko prvenstvo za olimpijsku klasu laser koja će se održati u 9. mjesecu u Splitu. Kao što smo rekli gore, to je cijeli mjesec jedrenja. Imat ćemo prije samog početka jednu, ajmo je tako reći, trening regatu koja će isto biti ograničena brojem nekih 50 do 60 brodova. Nakon toga ćemo imati svjetsko prvenstvo za olimpijsku klasu laser i nakon toga za veterane, dok će nas na seniorskom prvenstvu biti 150, u veterana će biti, ja mislim, čak i preko 350. Tonči, kakve su očekivanja? Pa očekivanja su da će organizacijski stvarno sve dobro proći. Mornar je stvarno poznat po jako, jako dobroj organizaciji regata, a što se tiče rezultata, stvarno se nadam da će ići sve dobro i da ću biti u borbi za medalje i na kraju ja ću stvarno dati sve od sebe da dođem do te zlatne medalje. Da li će neko uz vas nastupa? Da, uz mene će nastupiti sigurno Filip Jurišić, koji je moj kolega iz kluba i za sada jedini konkurent u borbi za odlazak u Tokio. Ali vjerujem da će biti još hrvatskih predstavnika koji eto nisu toliko previše aktivni kao ja i Filip. Jedli ćeš ispred svoje kuće, ono što se kaže. Bit će prednost, rekao si, samo do trenutka samog početka natjecanja. Pa je istina, sada me pitate po svim vremenskim uvjetima di je bolje zajedriti, ja bih vam odmah mogao reći, ali sigurno da će to, kako bude dolazilo prvenstvo, kako se bude bližilo, da će možda doći i do male nervoze, ali mislim da ću probati ostati koncentriran maksimalno. Srebro iz Rija, Split, poznati sportski grad. Je li se išto promijenilo u tvom životu? Dobro, navikao si na medalje, ali od Rija pa na ovamo, je li nešto se promijenilo u tvom osobnom životu? Pa nije se ništa promijenilo. Ja sam isti onaj koji sam bio prije te medalje. Mislim da je to samo jedna nagrada za cijeli moj trud. To je već iza mene, ja sam okrenut Tokiju i sljedećim regatama, naravno najviše svjetskom prvenstvu, ali nakon toga gledam kako se još bolje pripremi za olimpijadu i da kad se nađem opet u situaciji kao i u Riju, da ne dođe do grešaka i da to zlato dođe oko moga vrata.